A u našem zagrebačkom studiju pozdravljam gospodina Domagoja Hajdukovića i socijaldemokrata. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Vi ste isto nedavno najavili svoju kandidaturu u četvrtoj izbornoj jedinici. Što birači četvrte izborne jedinice mogu očekivati od vas? Pa, Osjećanke i Osjećani, a i žitelji Osječko-baranjske i Virovitičko-podravske županije, mislim da me već jako dobro poznaju, poznaju moj rad. Malo me Podravci slabije poznaju, kako su se mijenjale izborne jedinice. Dakle, sjeverni dio Koprivničko-križevačke županije pripao u našu izbornu jedinicu, ali vjerujem da će biti vremena i da se upoznamo. Dakle, već čitav niz mandata i godina radim za taj kraj. Ostale su mi neke nedovršene stvari koje bih volio iz ovoga mandata dovršiti. To je prije svega Zakon o slatkovodnom ribarstvu. Da se ribičima, ali kako mi kažemo u našem kraju pecarošima, omogući da se jednom dozvolom pecaju na svim otvorenim vodama, odnosno tekućicama. I ispravak grozne nepravde prema blokiranima i prema onima koji su žrtve lihvarskih kredita i lihvarskih agencija. Ali naravno ima tu još jako puno posla za našu cijelu regiju, od infrastrukturnih projekata, dakle cestovnih, spajanje koridora 5C sa mađarskim dijelom, od dovršetka brze ceste kroz Podravinu do onoga što bih ja volio nazvati desetljeće željeznice, dakle velika ulaganja u željezničku infrastrukturu, željeznički koridor 5C, pruga kroz Podravinu. Dakle, ulaganje u željeznice nije samo preduvjet za industrijski razvoj, to je i način na koji se mogu mnogi drugi problemi olakšati ili riješiti. Primjerice, ako imamo dobar sustav migracija željeznicama, brz, efikasan, tada će recimo i cijena nekretnina pasti. Jer ako iz recimo središta Našica do središta Osijeka vam treba 15 minuta vlakom, nećete ići automobilom, brzo ste u Osijeku, možete nastaviti bez problema živjeti u Našicama gdje su i nekretnine jeftinije, samim time će biti jeftinije u Osijeku. A ako morate ići automobilom 45 minuta svaki dan, e onda ćete razmisliti dva puta. Nudi program socijaldemokrata, odnosno kad ćemo moći saznati detalje? Pa evo, ja bih se samo nadovezao na ovo što je kolegica Vučemilović rekla. Ja sam svjestan problema, recimo, konkretno sa Našicama i željezničkom povezanošću, ali ja je pozivam, evo, ako oboje budemo ponovo u Hrvatskom saboru, da zajedno radimo na tome, jer ništa nije nemoguće. Dakle, jako puno ovisi o nama. Kad kažemo nama, mislimo ne samo zastupnicima, nego nama kao nacionalnim planerima, nacionalnoj politici. Dakle, sve je moguće postići ako se zapne i radi zajedno sa istim ciljem. Što se tiče našeg programa, u konturama on je već i u javnosti. Dakle, od nama je uvijek bilo i bit će građanin mjerilo svega. Znači, standard građana, odnosno građanke, kako žive, žive li bolje, jesu li socijalno osigurani, imaju li perspektivu. Dakle, oni su naš cilj, naše mjerilo i naše postignuće. I najbolje po standardu građana ćemo mjeriti koliko smo uspjeli ili nismo, bilo u ovom mandatu, bilo onima ispred. A kažemo, konturama on je poznat. Dakle, što se tiče, evo recimo, ja sam izložio dio lokalnog programa, ali bit će vrlo brzo poznati javnosti, dakle već sljedeći tjedan kada bude i formalno usvojen, iako on već dugo postoji. U sve se na neki način upetljao i predsjednik Milanović. Koliko je on i svojim izjavama i svojim postupcima unio nekakvu zbrku upravo sad u cijeli ovaj proces? I što to znači za ljevicu, s obzirom da je i vaš predsjednik vaše stranke rekao da zapravo ljevica u Hrvatskoj više nakon ovoga svega i ne postoji? Da, krenimo redom. Dakle, ovo što je predsjednik Milanović napravio, to je ono što se u narodu kaže deus ex machina. Dakle, samo se pojavio i sve je obrnuo na glavce doslovno. Ono što je, mislim, loša manet, opet jedna narodna riječ, toga svega jest da je komunikacijski ova kampanja zapravo ukradena. Odnosno, jako malo ćemo čuti što različiti politički akteri žele napraviti za građane, koje su im programe, koje su im mjere, a više ćemo slušati sukob zapravo dva glavna takmaca u ovom izboru, to je premijer Plenković i predsjednik Milanović, njihova verbalne začkoljice i nadmudrivanja, a jako malo ćemo čuti zapravo pravog sadržaja. I tu mislim da su prije svega građani, općenito birači, izgubili. Što se tiče njegovog poteza i kome on pomaže, pa vidjeli smo, dakle, po anketama da je to donijelo jedan, ali ja bih rekao, privremeni rast SDP-u. Predsjednik Milanović je jasno rekao da nije i u SDP-u da se namjerava vratiti, nego samo njihov kandidat za premijera. No, u svakoj kampanji, na svakoj listi, u svemu, u politici vam jako puno znače imena
koja će na tim listama biti. Koga će SDP na te liste stavljati, dakle, to ćemo vidjeti. U svakom slučaju, ono što je predsjednik Milanović uspio jest mobilizirati biračko tijelo općenito, i lijevo i desno, koje će biti puno motiviranije izaći na birališta. I na kraju rekli ste, ljevica više ne postoji, pa dakle, ako se predsjednik navodno lijeve stranke SDP-a deklarira kao liberal, onda je jasno da ljevice više nema. Nema je ni u programima, nema je ni u nastupima vodećih ljudi, dakle stranaka koje se proklamiraju kao lijeve. Dakle, ljevica je apsolutno u jednoj krizi. Dakle, kako ste zadovoljni sa rejtingom vaše stranke sad? Evo, po ovom zadnjem istraživanju, doduše ono je napravljeno, čini mi se, odmah dan nakon što je predsjednik Milanović napravio to što je napravio. Pa dakle, rejtinzi, istraživanja javnog mijenja i slično mogu biti korisni jer pokazuju trendove, ali na kraju dana nisu uvijek vjerni pokazatelj stvarnog raspoloženja biračkog tijela. Podsjetit ću vas samo, evo recimo, u prošlim izborima SDP je slovio kao favorit sve do izlaznih anketa kada je situacija se pokazala sasvim drugačijom. Dakle, jedina prava anketa su zapravo izbori. Ne mogu biti zadovoljan našim rezultatima, naravno da ne, no naša stranka konkretno ima nekoliko problema, a to je recimo da ljudi još uvijek ne znaju, barem dio ljudi, da smo iz SDP-a izašli, da smo dakle sada posebno tijelo i posebna stranka, ali ono što je naša prednost je da imamo puno prepoznatih i dokazanih iskusnih političara iz različitih sredina koji svojim imenom vjerujem mogu privući birače i iz izbora u izbore gledamo zapravo da su izbori sve više se vezuju za pojedince, odnosno birači, a sve manje za političke stranke. Odnosno, političkim strankama se vjeruje sve manje, dok se pojedincima još vjeruje. Puno više nego strankama. I mislim da je tu snaga socijaldemokrata, što ćemo i pokazati na izborima. Kakav tijek kampanje očekujete evo sad do 17. idućeg mjeseca? Dakle, ja bio sam u jako puno izbornih kampanja. Dakle, od izbora 2000. u svakima sam sudjelovao s iznimkom tih 2000. Ovo je najčudnija kampanja u kojoj je sve moguće. Dakle, jedino što je predvidljivo oko ove kampanje jest da je sve nepredvidljivo. I ono što ja očekujem, ja se zapravo nadam isto kao kolegica Vučemilović da ćemo vidjeti više sadržaja, ali mislim da je to nerealno očekivati, da će biti puno više svađe, podmetanja, prljave kampanje, da ćemo jako malo slušati o sadržajima i baš zbog toga pozivam i građane da u ovoj kampanji više obrate pažnju na sadržaje, na ono što se nudi, na programe i na ljude koji se nude i izlaze pred njih. Dakle, ne biramo premijera nego zastupnike, nego na svađe koliko god to nekad možda moglo biti zanimljivo. Da, tome se nekako svi nadamo.